Dinamično je danas bilo i u zgradi državnog predsjedništva. Komšić i Izetbegović primili su članove međureligijskog vijeća. Siromaštvo, nezaposlenost i korupcija osnovni su razlozi zbog kojih su građani na ulicama i to ne smije prerasti u međunacionalni konflikt, poruka je sa sastanka. Pomoć u rješavanju trenutne situacije traži od svih pojedinaca nevladinog sektora, ali i političkih struktura. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine posebno su naglasili kako su protesti izazvani siromaštvom i velikim procentom nezaposlenosti i takvi trebaju ostati. Izetbegović je telefonom razgovarao sa liderima dva HDZ-a, Draganom Čovićem i Martinom Ragužem. Apeluju na smirivanje i stabiliziranje stanja u državi. Osobito važno je da se ova stvar ne pretvori u međuetnički sukob. Ja sam na stalnoj vezi sa gospodinom Radmanovićem, sa gospodinom Čovićem sam se čuo danas, sa gospodinom Ragužom i mi upravo imamo ovu stvar u vidu. Ovo ne smije krenuti u tom smjeru. Ovi protesti su socijalno-ekonomskog karaktera, protesti protiv nepravdi i lopovluka, ali nikako ne smiju dobiti crtu bilo kakvog nacionalnog konflikta. Predstavnici vjerskih zajednica mogu pomoći vlastima i raditi na smirivanju situacije, očuvanju mira i stabilnosti, zaključak je sa sastanka. I složili smo se da su početci ovih demonstracija bili sasvim opravdani, da su udarili u ono što nam je slaba tačka, a to je socijalno-ekonomski položaj velikog broja građana Bosne i Hercegovine. Smatram da je pozitivno što su nas pozvali, i to kao grupu zajedno, međureligijsko vijeće, i skrenuli su nam pozornost da ovaj čas država treba i usluge vjerskih poglavara, solidarnost sa gladnima, ali distancija od rušenja. U ovim trenucima političke strukture ne trebaju tražiti krivce, nego raditi na rješavanju situacije u državi, poručili su članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kažu, problemi građana u narednom periodu ubrzano će se rješavati, i to isključivo dijalogom.